70. godine među ostalim će ostati upamćene i po naftnoj krizi. I dok smo se mi u ovom dijelu Europe još nekako i nosili s tim, u dalekoj sjevernoj Švedskoj bilo je neizdrživo. Hladno, a nema lože za grijanje. Zabrinuti Šveđani obratiše se za pomoć profesoru Baltazaru. On je razmišljao i dosjetio se. Oformio je grupu ABBA, koja je svojim zaraznim ritmovima ponukala cijelu naciju da pleše. Znoj se cijedio, zima je pobjeđena, ostalo je povijest. Naravno da nije bilo baš tako, ali baš se dobro uklapa u ovu najavu. A svoje mjesto u povijesti glazbe ima i najpoznatija rock baka, vatrena, rasplesana i grlata Tina Turner. Doslovno je glazbeno othranila generacije i generacije. Neki smatraju da je puno važnija bila uloga bake Slavice, koja na placu prodaje krumpir, sir i vrhnje na mjerice, a koja je također othranila generacije i generacije, a jednako je rasplesana, vatrena i grlata. Ipak, njezin glazbeni ukus je malo izvan večerašnje kategorije, pa blagu prednost dobiva Tina Turner. Slijede Totally Tina Turner i ABBA Gold.